A onda se vratimo na naše prostore, da ne idemo plaho daleko, a to je da u našim sredinama imamo, poznato je da u sufijskim redovima ima osoba koja se bavi crnom magijom, da to njima nije strano, da ima jedna specifična vrsta sihra kojim se bavi sufije. Ovdje ja, znači, sa svoje strane tvrdim da u Bosni i Hercegovini znam tačno i koji su to, da među sufijskim šejhovima ima trojica šejhovima, znači nisu obični sufije, među sufijskim šejhovima ima trojica koji su čisti pravi sihrbazi. To su potvrdilo u praksi na osnovu liječenja raznoraznih slučajeva, da se sihrovi vraćaju na njih i da oni djeluju onako kako djeluju. Jedan od njih je spomenut ovdje u ovoj mojoj knjizi i poimenično, jer zašto je spomenut? Zato što javno djeluju, znači. Oni javno djeluju i pozivaju se u stvari, oni pod plaštom toga da liječi Kur'anom, da je ovo način liječenja sa strane Islama, a u stvari predstavlja čisti sihr kad se analizira načine kako to djeluju. S druge strane, također poznato je kod nas da mnogi hođe, neki zovu džin hođe, bavi se sihrom. Džin hođe zašto? Zato što sklopi savez sa džinima, sa šeitanima, da radi one sihrove koje radi. Mnogi od njih se bave time i to im je posao i to im zanat. I od toga zarađuju, siju fesad i nered među ljudima. I to nama nije strano, mi to dobro znamo, pogotovo prije ovog zadnjeg rata, da je to bila raširna stvar, normalna stvar, da kod jednog hođe odeš da ti napravi sihr, drugog odeš da ti skine sihr i tako u krug se vrtiš. Što za sebe, što za kćerku, što za hajvana i tako dalje. Čak neki od tih hođa imaju, zašto kažem hođe, zato što imaju svoje džamije, svoje mešide, imaju svoje stranice u kojima javno čini, javno, znači, prezentiraju stvari kako on se bavi liječenjem Kur'anom, u stvari tu je čisti sir što on naziva liječenje Kur'anom. Takvih ima, jedan od njih sam spomenuo također u svojoj knjizi, jer ima svoju javnu strancu gdje javno otvoreno priča o tome kako on liječi, gdje u stvari čisti su sihrovi objašnjeni na koji način pravi, kako kome da šta da riješi, zaljubljivanje, oceljivanje nekog i tako dalje, sihrovi čisti koji su pojašnjeni na koji način on ih radi, čini, pripisuje da je to od Islama, da je to od Kur'ana. Ovdje, naravno, ako neko kaže, lako je kritikovati neko iz tuđih redova, naravno, ima u svim redovima, nekim skupinama ljudi, može se pojaviti ova devijacija. On je cilj da se kritikuju ova skupina, znači, lično, da govorim protiv njih, ali unutar njih postoji ljudi koji se bavi crnom magijom i sihrom.